Desetak brodara oglasilo je svoje trube na 5 minuta. Traže bolje uvjete rada, ali poručuju kako sljedeći prosvjed neće biti ovako blagonaklon. To je zadnje upozorenje prije možda sljedećega koji će biti rigoroznije, a to je možda, mislimo, blokadi luke. Imamo probleme u lukama Dubrovnik i Hvar, koje se vrlo vjerojatno mogu riješiti na jedan efikasan i laki način, pogotovo u luci Dubrovnik, gdje smjena subotom ili ponedjeljkom se obavlja teško na sidrištu, na Daksi. To je teško za naše brodove i mi to ne možemo. Marasović ističe kako zbog većeg broja brodova nemaju svi mjesta na vezu. Predlaže kako bi bilo dobro kada nema kruzera u luci da se ustupi dio rive, jer je teško odraditi posao preko tendera. Ako nismo vezani uz rivu, mi ne možemo odraditi smjenu. Recimo u luci Hvar se ne može vezati nego 20 brodova. Mi godišnje radimo po 20 do 30 brodova. Imamo veliku ekspanziju, a infrastruktura nas ne prati. I ne znam što će se dogoditi, ali vjerovatno ćemo morati rigoroznije stvari napraviti, a to je blokada luke. Prema najavi, rigorozna blokada luke koju obećavaju mogla bi se dogoditi uskoro. U 12. mjesec to ne možemo napraviti jer nas oni to vjerovatno neće do tada poslušati. To neće imati odjeka, a sada će imati najvećeg odjeka jer rive ima, mjesta ima, samo treba malo da državni aparat nas poprati u tome svemu. Prioritet imaju jedrilice, jahte, da se brod pod hrvatskom zastavom malo bolje tretira. To želimo. Iz lučke uprave poručuju kako održani prosvjed nema temelja, te da su za nastalu situaciju brodari sami krivi. Ja ću vas samo podsjetiti na činjenicu da smo prije imali redovito sastanke u zimskim mjesecima, kad smo dogovarali nekakve tehničke pojedinosti oko lakše odvijanja cijelog tog prometa i njihovog pristanka u luku. Zadnje 2 godine oni nisu dolazili na te zimske sastanke i koordinacije. Inače je bio zadnji dogovor da njih bude 20 na dnevnoj bazi u našoj luci. Ono što se dogodilo zadnje 2 godine, njihov broj je povećao se na 46 i bez obzira što nismo imali sastanke i koordinacije, mi smo radili maksimum i tih sada već skoro i više od duplo brodova na dnevnoj bazi primali, bez obzira što nismo imali nekakve prije toga nekakve koordinacije i dogovore. Blokada luke svakako ne bi bila dobrodošla, a pitanje je hoće li se odazvati i svi brodari. Svi mi znamo da to i oni sami znaju da ne smiju napraviti. Koliko znam, sa ovim njihovim informacijama od nekakvim problema ili netretiranju na pravi način u luci, se ne slažu ni sami brodari između sebe, tako da vjerojatno ako to i bude tako, to će biti nekakvi pojedinci, a neće biti udruga u cjelini. Otprilike 200 brodova tjedno pristane u Dubrovačku luku, a s njima u grad stigne oko 2000 gostiju.